S nestrpljenjem smo čekali odobrenje Bitcoin ETF-a. Neki su najavljivali skokove, pumpu, Bitcoin na $100.000. Ja sam vam rekao da nije još vrijeme. Uostalom, tko ne vjeruje može čuti iz nekoliko zadnjih videa. Bitcoin ne da nije uspio probiti $60.000, nije ni uspio $50.000, nije čak uspio zaključiti niti dan iznad $48.000. Pa idemo vidjeti što se to događalo. Pozdrav i dobrodošli u novi kripto pregled. Eto, obično ide petkom, ali ovaj tjedan mi je sve malo naopako, pa malo kasnimo. A Bitcoin, kao što vidite, na kratko, ali samo na kratko, je uspio probiti $48.000 i pogledajte što se dogodilo. Stvorili smo ovu ružnu svijeću sa dugačkim fitiljem prema gore, koja pokazuje jak pritisak prodavača i evo sad plivamo na oko $43.000 za cijenu Bitcoina. I evo recimo kad uključimo RSI na tjednom prikazu, jasno nam je da cijena ide prema gore, a indikatori idu prema dolje, što je bearish divergence, i naravno bilo je i iz te perspektive jasno kao dan da je velika vjerojatnost da će doći do korekcije. Recimo ako ne primjećujete razliku na većim intervalima, uvijek možete staviti na nešto manje. Evo ja sam sad stavio na trodnevni, dakle gdje svaka svijeća predstavlja 3 dana i vidite opet cijena ide prema gore, indikator ide prema dolje, čineći sve niže i niže vrhove. No ono što je dobro u ovoj cijeloj priči da Bitcoin dominacija nije nastavila sa rastom, odnosno da pri ovoj cijeni Bitcoina vlada još uvijek pozitivan sentiment na tržištu, te korekcijom Bitcoina nisu toliko jako patili altcoini, što se najbolje vidi kako je ova crvena svijeća je tako doslovce progutala ovu zelenu svijeću i evo ga, dala nam je nade u altcoine. To se itekako primjećuje i na čartu koji pokazuje odnos Ethereuma i Bitcoina, gdje Ethereum pokazuje snagu, pod pričama naravno da se sprema i Ethereum ETF. No ako gledamo s aspekta tehničke analize, može se primijetiti jedna zanimljivost da Ethereum već dugo nije bio ovako oversold u odnosu na Bitcoin, jel? I da bi u najgorem slučaju mogli imati barem kratkoročno jedan Ethereum show na vidiku. No sve je to lijepo sa ETF-ovima, ali moramo biti svjesni da što će više ulaziti institucije, da će i regulacije biti sve jače i jače. Uostalom, to smo primijetili i bez ETF-a u posljednje vrijeme, da imamo sve manje i manje CEX mjenjačnica gdje možemo trgovati kriptovalutama bez KYC-a, a samo je pitanje vremena kad će se to sve više okrenuti i na DEX mjenjačnice, i tu ću se nadovezati na jedan komentar. Evo, imao sam pitanje u komentarima da li sam upoznat sa Retic Finance i mislim da je jako važno da ovo podijelim sa zajednicom. Evo, danas se prvi put susrećem sa tim i uopće nisam gledao da li i što očekivati od projekta kao investicije, i naravno ako kao priča prođe, možda će se i zaraditi na tome, dakle od toga ja ne bježim. Ali ne vidim da ovo može biti išta više od same priče. Zašto? Debitne kartice bez KYC-a. Dakle, prije će ih ugasiti nego krenu s time. Gledajte ovako. Ajmo logike malo. Koje su kartice na bankomatima da možete dizati cash ili kupovati online i offline? Većinom Visa i Mastercard, je tako. A obje kompanije moraju provoditi KYC, odnosno firma s kojom one rade. Bilo to banka, fintech banka ili opet neki 10. provider i tako dalje. Dakle, svi oni moraju provoditi KYC. Vjerujte mi, čak i ako koja kompanija uspije naći rupu, poukidat će joj licence za kartice doslovce preko noći. Pa vidite i sami koju presiju recimo trpe privacy coini,
a kamoli ćete moći na primjer imati debitnu karticu bez KYC-a. Evo, to je moje mišljenje, volio bih da je drukčije, ali takva je realna situacija. Eto, toliko od mene za danas. Ako vam se svidio video, nemojte zaboraviti stisnuti like, pretplatite se na kanal ako još niste da ne propustite budući sadržaj. Ako želite podržati kanal članstvom ili na drugi način, potražite kako to učiniti u opisu videa. Hvala na vašem vremenu i vidimo se u nekom novom videu. Pozdrav!